U sljedećem zadatku je trebalo jednu rečenicu koja je umetnuta napisati u gramatičkom poretku, uobičajenom poretku. Znači, gradivo zavisno složenim rečenicama, ako se uči s razumijevanjem, nije teško shvatljivo, preoblikovali smo tako da smo napisali gradivo zavisno složenim rečenicama, nije tako teško shvatljivo ako se uči s razumijevanjem. Primijetite da nisam stavila zarez u ovoj posljednjoj rečenici. Sada idemo na priložne rečenice. Tu ste radili više grešaka. Vjerujem da je razlog tome zato što nismo dovoljno vježbali, a i možda ste pomislili da je zadatak jednostavniji nego što je bio. Pa pogledajmo. Prvo smo trebali dopuniti. Priložne su oznake dopuna predikatu, znače okolnosti obavljanja glagolske radnje. Priložne se oznake otkrivaju priložnim pitanjima, objekt se otkriva padežnim pitanjima. Prethodne tvrdnje potkrijepi vlastitim primjerima. Evo, moj primjer je: jutros sam popio čaj. Kako sam ja to objasnila? Sam popio nam je predikat. Koga ili što, znači to nam je jedno padežno pitanje. Dobili smo odgovor čaj i čaj nam je objekt. Postavljajući pitanje kada, dobili smo odgovor na priložnu oznaku vremena, znači jutros. U trećem zadatku trebali smo napraviti dvije stvari. Odrediti službu istaknutih rečeničnih dijelova i priložne oznake preoblikovati u priložne zavisne surečenice. Dosta zahtjevan zadatak. Idemo vidjeti kako to možemo napraviti. Note su se slijevale kao žubor potoka, krenuli su prema mjestu poziva, zabrinuti su od trenutka nastanka njezina glasa. Prvo što treba primijetiti je da su se slijevale nam je predikat, a note nam je subjekt. Kao žubor potoka nam je naravno priložna oznaka načina. Krenuli su nam je predikat, a priložna oznaka mjesta je prema mjestu poziva. Kamo su krenuli? Zabrinuti su nam je predikat, a od trenutka nastanka njezina glasa nam je priložna oznaka vremena. Ovo su nam i moguća rješenja. Vi ste mogli imati malo i drugačije, a reći ću vam uskoro na što ste trebali paziti. Note su se slijevale kao da žubori potok, krenuli su kamo se čuo poziv, zabrinuti su od kad nisu čuli njezin glas. Ono što treba imati na umu da moramo stvoriti rečenicu koja ima dva predikata. Su se slijevale nam je opet predikat, žubori nam je drugi predikat. Kao da nam je veznička riječ. Krenuli su nam je predikat, se čuo nam je predikat, znači stvorila sam drugi predikat u ovoj rečenici, a kamo nam je veznička riječ. Zabrinuti su nam je prvi predikat, nisu čuli nam je drugi predikat i uspjela sam stvoriti jednu zavisno složenu vremensku rečenicu. Evo to i vidimo. U četvrtom zadatku, kako se zavisna priložna surečenica odnosi prema glavnoj? Odgovor potkrijepi primjerima. Priložna se surečenica prema glavnoj odnosi kao priložna oznaka. Znači postavljamo ista pitanja, imamo iste odgovore i zapravo možemo primijeniti iste, mogli bismo reći, metode pronalaska zavisne priložne rečenice kao i metode u pronalaženju priložne oznake vremena, mjesta i načina. Ovo je moj primjer, znači poznati primjer koji imamo iz prethodnog zadatka. Note su se slijevale kao da žubori potok. Znači mi smo ovaj kao da žubori potok zapravo uvrstili u glavnu surečenicu i ona na neki način djeluje kao priložna oznaka. U petom zadatku rečenicu u uobičajenom poretku treba napisati u inverziji. Prisjetimo se, kada trebamo nešto napisati u inverziji, obavezno stavljamo zarez. Znači, otkad su saznali za njezin problem zarez, žele joj pomoći. Kao da je izgubljena svaka nada, živjelo se.
kuda god su krenuli, širili su veselje. Šesti zadatak ima 2 dijela. Treba odrediti vrstu sljedećih zavisnih surečenica i izvesti zaključak o veznicima u zavisno složenim rečenicama. Ovdje ste imali najviše pogrešaka. Vjerujem da ste dosta brzopleto rješavali zadatke. Niste baš slijedili upute kako analizirati zavisno složenu rečenicu, jer da jeste, došli biste do određenih pitanja koja vam nisu jasna. Zato molim, ovaj zadatak zaista pomno pratite i dobro ispravite u svojim radnim bilježnicama. Rečenice su: reci mi gdje te mogu naći, tražili su te gdje su te ostavili, moglo se vidjeti mjesto gdje se nebo spaja s morem, zarudjelo je gdje vrh brijega dotiče nebo, uspjeh je kad svi znaju svoj posao, uspjeli smo kad smo naučili raditi svoj posao, vidjelo se kako sunce zalazi, zapjevala je kako je i prije pjevala. Sad pažljivo, zaustavite i razmislite na koji način analiziramo rečenice. Prvo tražimo predikat, zatim određujemo gdje nam je veznička riječ, stavljamo granicu i određujemo koje su nam zavisne, a koje glavne i na kraju postavljamo pitanje. Pitanje za priložne rečenice uvijek mora biti kao i pitanje za priložne oznake. Ukoliko ne možemo postaviti takvo pitanje, onda znamo da se ne radi o priložnim rečenicama nego o nekoj drugoj vrsti rečenica. Imamo ovdje podcrtane predikate. Reci je prvi predikat, mogu naći nam je drugi predikat, gdje nam je veznička riječ i ovdje nam je granica. Postavljamo pitanje, gdje mi reci? Možemo li uopće postaviti takvo pitanje? Gdje mi reci? Je li nam odgovor gdje te mogu naći? Nekako čudno zvuči, ako čudno zvuči vjerojatno nije točno, pa ćemo odbaciti to pitanje. Pokušat ćemo postaviti drugo pitanje. Koga što mi reci? Gdje te mogu naći? I ovo nam je jedna objektna rečenica. Nju ćemo učiti. Ovdje ste trebali prepoznati da se ovdje ne radi o priložnoj rečenici, iako ima veznik gdje. Tražili su je prvi predikat, su ostavili nam je drugi predikat, opet imamo isti veznik gdje, vezničku riječ gdje i ovdje nam je granica, opet postavljamo pitanje gdje su te tražili? I odgovor je gdje su te ostavili? Ja mislim da je i mislim da i vi pretpostavljate da jest i to nam je priložna mjesna rečenica. Moglo se vidjeti, prvi predikat, se spaja drugi predikat, gdje nam je veznička riječ, gdje se moglo vidjeti mjesto. Gdje se moglo vidjeti mjesto? Nećemo postaviti to pitanje, postavit ćemo pitanje koje mjesto. Ovdje vidimo da ovo gdje se nebo spaja s morem isključivo opisuje mjesto. Mogli bismo ovu rečenicu prebaciti u jednostavnu, tako da kažemo moglo se vidjeti mjesto spajanja ili moglo se vidjeti mjesto obzora. I to bi onda, ta riječ bi imala funkciju atributa. I ovo je atributna rečenica. O njoj ćemo učiti. Zarudjelo je nam je prvi predikat, dotiče nam je drugi predikat, gdje nam je veznička riječ, opet vidimo ista veznička riječ. Postavljamo pitanje gdje je zarudjelo, je li nam odgovor gdje vrh brijega dotiče nebo? Vjerujem da se slažete, ovo nam je priložna mjesna rečenica. Prvi predikat uspjeh je, drugi predikat znaju, kad nam je veznička riječ i sada pokušamo postaviti pitanje kad je uspjeh. Kad svi znaju, nekako nam ne odgovara. Mogli bismo postaviti pitanje kad je čovjek uspješan ili nešto slično, ali takva rečenica nije napisana i onda moramo postavljati drugo pitanje. Uspjeh je tko ili što? Mogli bismo reći znanje posla. I u ovoj rečenici to je subjektna rečenica, o njoj ćemo učiti. Uspjeli smo naučili raditi, to su nam dva predikata. Kad nam je veznička riječ,
Ponavljamo pitanje kad smo uspjeli i odgovor nam je kad smo naučili raditi svoj posao i ovo nam jest priložna vremenska rečenica. Vidjelo se nam je predikat, zalazi nam je drugi predikat, kako nam je veznička riječ, vidjelo se kako, na koji način, kako sunce zalazi, nešto nam ne odgovara. Postavit ćemo pitanje vidjelo se tko ili što, kako sunce zalazi ili vidjelo se zalaženje sunca. I to nam je subjektna rečenica. Sljedeći predikati su zapjevala je i je pjevala. Kako nam je veznička riječ. Postavljamo pitanje kako, na koji način je zapjevala. Odgovor je kako je i prije pjevala. Odgovara nam pitanje, odgovara nam odgovor i ovo je priložna načinska rečenica. Nadam se da se niste previše zbunili, naime ove sve ostale rečenice ćemo mi raditi, ali mi je vrlo važno da budete sigurni da prepoznajete priložnu rečenicu. Ako niste sigurni, onda trebate još malo više vježbati. Naravno slijedi zaključak. Pretpostavljam da znate, pogledajte zaokružene vezničke riječi i pogledajte vrste zavisno složenih rečenica. Naime, zaključak je različite vrste zavisnih su rečenica mogu uglavnom biti uvrštene istim veznicima. Znači, iako kod nezavisno složenih rečenica mogli smo se osloniti na poznavanje veznika i tako prepoznavati te rečenice, u zavisno složenim rečenicama djelomično možemo prepoznati rečenice prema njihovim veznicima, međutim, rečenice isključivo treba prepoznavati prema pitanjima, znači postavljati pitanja za službu riječi u rečenici. U ovom je slučaju to pitanja za priložne oznake. Trebalo je primjerima iz teksta popuniti tablicu. Ovo je najzahtjevniji zadatak. Dosta su rečenice zahtjevne u smislu da ima neobičnih predikata i još neobičnijih priložnih oznaka. Dosta se tu griješili, ali čak niste griješili u onime što je bilo vrlo teško, nego ste griješili u nekim sitnicama koje biste trebali znati i to me dosta i zabrinulo. Tako da vas molim da ovaj zadatak pomno pogledate, pogotovo oni koji žele imati dobre ocjene iz hrvatskog. Znači, pročitat ćemo tekst najprije. Prije mnogo godina u najdubljim prostorima podmorja živjelo je najsretnije kraljevstvo raspjevanih sirena. Svakoga su dana već jutrom divno pjevale. Noću su svojim umilnim glasovima uljepšavale život cijelog kraljevstva. Najljepše od svih pjevala je sirena Lovorka. Njezin je glas bio tako silan da se čuo i do najudaljenijih daljina. Kad bi pjevala, srce bi svakom morskom stvoru od sreće zaigralo. Kraljevstvom se širio glas o njezinoj pjesmi. Sreći nije bilo kraja sve do jednoga tužnog dana kada je prekrasna sirena iznenada ostala bez glasa. Morskim je kraljevstvom zavladala neizmjerna tuga. Sirenino se srce slamalo iz dana u dan. Bilo joj je teško gledati kako propada. Na različite su joj načine pokušavali pomoći. Roditelji su je vodili kamo god bi ih tko poslao. Željeli su živjeti kao da će se u svakom trenutku dogoditi čudo. Pa krenimo. Znači, prvo za određivanje ili priložne oznake ili priložne rečenice valja podcrtati predikate i to je trebalo učiniti u ovom tekstu. Vrlo je teško odrediti priložne oznake ako ne znate koji je predikat. Znači vi zajedno sa predikatom morate postavljati pitanje za priložnu oznaku. Pa počnimo. Pronaći ćete prvo predikate, a za priložne oznake ćete postaviti pitanje kad, gdje i kako. I tako sam ih ja i označila jer mi je u ovom obliku lakše. Znači kad ćemo označiti priložnu oznaku, plavom ćemo označiti priložnu oznaku vremena, gdje žutom priložnu oznaku
mjesta i ljubičastom priložnu oznaku načina. Naravno, odgovarano pitanje kako. Pa pokušajte prije nego što počnemo sa rješenjima sami. U prvoj rečenici imamo predikat živjelo je. To je jedini predikat. Što onda znamo? Što zaključujemo? Zaključujemo da u ovoj rečenici sigurno nema zavisne rečenice, zavisne priložne rečenice, jer imamo samo jedan predikat i ovo je jednostavna rečenica. Ajmo vidjeti, postavljajući pitanje kad, gdje i kako je živjelo, možemo doći do odgovora koje su tu priložne oznake. Kad je živjelo? Prije mnogo godina. Gdje? U najdubljim prostorima podmorja. Znači ovdje imamo dva primjera. Imamo priložnu oznaku vremena izrečenu sa skupom riječi prije mnogo godina i u najdubljim prostorima podmorja opet imamo priložnu oznaku, ali ovdje mjesta izrečenu skupom riječi. Sljedećoj rečenici su pjevale. Opet vidimo samo jedan predikat, što znači da u ovoj rečenici će priložna oznaka biti ili izrečena jednom riječju ili izrečena skupom riječi. Svakoga dana nam je jedna priložna oznaka i to vremena. Znači kad su pjevale, odgovor nam je svakoga dana. Ali i već jutrom. Kad su pjevale, već jutrom. I naravno i divno. Ovdje nam je divno priložna oznaka načina i izrečena nam je jednom riječju, dok su ostale izrečene skupom riječi. Su uljepšavale nam je predikat u sljedećoj rečenici. Kada su uljepšavale, odgovor je noću i to nam je priložna oznaka vremena. Pjevala je nam je predikat. Kako, na koji način je pjevala? Najljepše od svih. I to nam je priložna oznaka načina izrečena skupom riječi. Je bio silan. Ovdje vidite jedan imenski predikat. Je bio silan. Se čuo. Imamo drugi predikat. I do najudaljenijih daljina nam je priložna oznaka mjesta. I to je izrečena skupom riječi. Bi pjevala nam je prvi predikat. Bi zaigralo nam je drugi predikat. I primijetite ovaj kad s kojim počinje rečenica. Primijetite zarez. Što je ovdje? Priložna vremenska, zavisno složena rečenica. Kad bi pjevala. I tu imamo priložnu oznaku izrečenu rečenicom. Se širio. Kraljevstvom nam je gdje, znači to nam je priložna oznaka mjesta. Gdje se širio glas? Kraljevstvom. Nije bilo kraja, jedan vrlo neobičan predikat. Ovakve nećete sigurno dobivati u testovima ili ispitivanjima. Ovo je samo za primjer. Je ostala, tu nam je drugi predikat. Kada je prekrasna sirena iznenada ostala bez glasa, cijela ta rečenica, to nam je zavisna surečenica, odgovara na pitanje kad sreći nije bilo kraja i to nam je zapravo priložna vremenska rečenica. Iako unutar vidite ove iznenada, imamo priložnu oznaku načina. Kako, na koji način? Iznenada je ostala. Sve do jednog tužnog dana imamo i ovdje priložnu oznaku vremena, ali izrečenu skupom riječi. Je zavladala nam je predikat u sljedećoj rečenici, a priložna oznaka mjesta nam je kraljevstvom. Naravno, ovo morskim nam je jedan atribut. Se slamalo, predikat, iz dana u dan, kad se srce slamalo sirenino, odgovor nam je iz dana u dan i to nam je priložna oznaka vremena. Bilo je teško gledati, isto jedan dosta zahtjevan, komplicirani predikat, ali imamo i propada, ovdje nije podcrtano, ali znate da je to drugi predikat i u
ove rečenici kako, na koji, znači bilo je teško gledati kako, na koji način, kako propada, tu nam je kako propada priložna oznaka načina. Sljedeća rečenica su pokušavali pomoći, kako, na koji način, na različite načine, su je vodili, prvi predikat, bi poslao, drugi predikat, kamo god bi tko poslao nam je zavisna mjesna rečenica. Željeli su živjeti, predikat, će se dogoditi, drugi predikat, i ovo nam je zavisna načinska rečenica, kao da će se u svakom trenutku dogoditi čudo. Nadam se da su vam neke stvari jasnije, nadam se da ste ispravili sve moguće pogreške u svojim radnim bilježnicama. Za kraj imate jedan zadatak, a to je da na neki način pogledate svoje greške i dobro razmislite na koji način rješavate zadatke. Jeste li možda brzopleti ili možda ne poštujete ona pravila koja smo zadali u analiziranju rečenica. Možete primijetiti da su ona vrlo bitna i da ih se treba držati. Znači, uvijek krećemo od predikata jer on zapravo otvara mjesto svim ostalim rečeničnim dijelovima kao i ostalim zavisnim rečenicama i treba ga koristiti u analizi. Nadam se da vam nije bilo zamorno, da ste razumjeli. Naravno, ako imate bilo kakvih pitanja, uvijek me pitajte. Hvala vam na pažnji. Doviđenja.